الحمد لله الحمد لله الحمد لله all thanks to Allah. Poštovana braćo, danas je 15. dan mjeseca Ređepa 1437. hidžretske godine. Dani odabranog mjeseca Ređepa sa svojim mubarek noćima, svojim duhovnim porukama nas pripremaju za dolazak mubarek Ramazana, u kojem na propisani način čistimo svoju dušu i odmaramo tijelo od svakodnevnih ovosvjetskih potreba. Mubarek noći i blagdani su tu da nas podsjete na nešto što nadilazi i prevazilazi materijalni svijet i fizičke potrebe čovjeka. One su tu da nas iznova podsjećaju na naše duhovno ishodište i na utok i završetak do kojeg ćemo svi jednoga dana i trena neminovno doći. Dani u kojima se nalazimo obilježeni su i završetkom školovanja učenika završnih razreda osnovnih i srednjih škola, što je svojevrsna prekretnica u životu mladoga čovjeka i razrednica s koje treba da krene u nove životne pohode i izazove. Na nama je, draga braćo, da ih onako kako su nas upućivali uputimo da ispravne odluke i pravoga puta krenu, kojem treba da odlučno koračaju. Ispravan put je u traženju znanja, ili savremenim rječnikom kazano, u obrazovanju mladih generacija, koje nakon završenih osnovnih i srednjih škola treba da nastave svoje školovanje. O vrijednostima znanja govori uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu. Kaže uzvišeni: يُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاء وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. On daruje znanje onome kome on hoće, a onaj kome je znanje darovano, darovan je blagom neizmjernim, a shvatiti mogu samo oni koji su razumom obdareni. Kur'anski ajet, draga braćo, ukazuje da je znanje velika vrijednost u životu čovjeka i da je ono polazna osnova njegovog uspjeha. Ukoliko čovjek nije naučio osnovne postulate vjerovanja, ne može na pravi način vjerovati uzvišenog Allaha. Ukoliko nije naučio obavljati namaz i druge islamske obrede, on ih neće moći izvršavati. A u tome je temeljni preduslov uspjeha, sreće i zadovoljstva na oba svijeta. Ukoliko čovjek nije naučio neku vještinu, usavršio neko zanimanje ili praksu, on to neće moći uspješno obavljati, niti će njegove aktivnosti u tom pogledu imati bilo kakvog pozitivnog rezultata. Allahov poslanik alejselatu vesselam u brojnim hadisima ukazuje na vrijednost znanja i učenih ljudi, nastojeći muslimane potaknuti na obrazovanje. U poznatom hadisu poslanika alejselatu vesselam ustvrdio je: traženje znanja, obrazovanje, stroga je obaveza, farz svakome muslimanu i muslimanki. Islamski učenjaci su na osnovu ovog hadisa, kojim se traženje znanja nalaže kao farz, stroga dužnost za svakog muslimana i muslimanku, ustvrdili da postoje dvije vrste znanja. Znanje čije je sticanje farzi ajn, obaveza svakog pojedinca u svim vremenima i na svim mjestima. I znanje čije je stjecanje farzi kifaje, obaveza jednog broja muslimana u zajednici. Znanje čije je sticanje pojedinačni farz svakog muslimana,
jeste znanje o temeljima vjerovanja, islama i islamskog morala. Svaki musliman pojedinačno dužan je da nauči obavljanje svih islamskih dužnosti i obreda i da stekne znanje osnovnih islamskih propisa o moralu, koji podrazumijevaju zabranu svega onoga što je ružno, kao što su alkoholna pića i opojnih sredstava, bluda, nepoštenja, uzimanja i davanja mita i sličnih grijeha. Sva ostala znanja koja nam pomažu u životu na ovome svijetu jesu farzi kifaje, društvena obaveza dovoljnog broja članova društva, i sva su podjednako važna i časna ukoliko se primjenjuju u granicama vjere i morala. Ebu Davud i Tirmizi bilježe sljedeći hadis: ko se uputi putem tražeći na njemu znanje, Allah će mu olakšati put u džennet. I zaista, meleki podmeću svoja krila onom ko traži znanje iz zadovoljstva onim što radi. Zaista, za učenog traži oprost sve što je na nebesima i na zemlji, pa čak i ribe u vodi. Vrijednost učenog nad podbožnim je kao vrijednost mjeseca nad ostalim zvijezdama. Učenjaci su zaista nasljednici vjerovjesnika, a vjerovjesnici nisu ostavili u nasljedstvo ni dinare ni dirheme, nego su ostavili u nasljedstvo znanje, pa koga uzme, uzeo je ogroman udio. U jednoj predaji, draga braćo, stoji: učenjaci u Basri su se razišli u mišljenju. Jedni su govorili da je znanje bolje i vrijednije od imetka, a drugi su kazali da je imetak bolji od znanja. Poslali su glasnika Ibni Abbasu radijallahu anhu s pitanjem ko je u pravu. Ibni Abbas im je odgovorio: znanje je bolje i vrijednije. Glasnik upita: ako budu tražili dokaz za tvoju tvrdnju, šta da im odgovori? On reče: reci im, znanje je nasljedstvo vjerovjesnika, a imetak je nasljedstvo faraona. Znanje te čuva i pazi, a ti čuvaš i paziš imetak. Allah neće dati znanje nikome osim onih koje voli, a imetak daje onima koje voli, a i onima koje ne voli. Znanje se ne smanjuje ako se udjeluje i širi, a imetak se smanjuje ako se troši i daje. Onaj ko ima imetak, kada umre, prestane sjećanje na njega, a učenjak kada umre, njegovo ime i sjećanje na njega ostaju. Onaj ko ima imetak umire, a učenjak u suštini ne umire. Onaj ko ima imetak bit će pitan za svaki dinar, kako ga je stekao i u što ga je potrošio. A učenjak će na svaki hadis i priču koju je izrekao biti uzdignut za jedan stepen u džennetu. Draga braćo, živimo u vremenu velikog napretka znanosti i ekspanzije njene praktične primjene putem tehnike i tehnologije, čiji su rezultati dostigli neslućene i nikada prije očekivane rezultate. Sve to je olakšalo život čovjeka na zemlji, ali ga nije učinilo nužno sretnim i zadovoljnim. Materijalna dobra koja su rezultat znanosti često su kod savremenoga čovjeka postala jedini ciljevi života. Tako da su materijalna sredstva za olakšanje života na zemlji postali njegov smisao i cilj. S
Stoga se pojavio velik broj ljudi koji su zbog nerazumijevanja cilja i smisla života i nepoznavanja razlike između sredstava i ciljeva postali izgubljeni u traganju za materijalnim dobrima, do kojih će ih dovesti savremena znanost sa svojim dostignućima. Zbog toga svjedočimo prisustvo mnoštvo izgubljenih, nesretnih i nezadovoljnih ljudi koji se zbog nepronalaska ispravnog cilja u životu bune protiv njega putem samoubistava, ubistva i ovisnosti o upijajućim i drugim upropaštavajućim sredstvima. Savremeno čovječanstvo treba se vratiti izvornom ili izvornim koncepcijama odgoja i obrazovanja, koji podrazumijevaju spoznaju da znanost nije svemoćna, da ona ima svoje granice preko kojih ne može dalje, da ona nije garancija sreće niti uspjeha na ovom i na budućem svijetu. Ona čovjeku pomaže da lakše živi, ali mu ne kazuje kako treba da živi, niti mu daje odgovore na krunska životna pitanja. Ko smo? Odakle smo? Zbog čega smo ovdje na zemlji i kuda ćemo dalje nakon smrti? Samo znanost koja je obavijena čvrstom vjerom u uzvišenog i drugi svijet, u moralne i duhovne vrijednosti koje je on objavio, u pravne propise koje je uzvišeni Allah je dao, mogu čovjeku i čovečanstvu donijeti sreću i uspjeh. U jednom kuranskom ajetu se svijest o Allahu Dželešanu, činjenje dobra i izbjegavanje zla, te bogobojaznosti postavljaju kao preduvjet darovanja istinskog znanja od uzvišenog Allaha, čiji su plodovi zreli i korisni ljudima. Kaže uzvišeni: وَتَّقُوا اللَّهُ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ. I bojite se Allaha, Allah će vas podučiti, a Allah sve zna. Draga braćo, samo znanje i vjera zajedno, znanost i vjerovanje u Boga u čvrstoj i neraskidivoj vezi mogu ispravno usmjeravati mladoga čovjeka, koji će kao takav moći zauzeti mjesto predvodnika svoje sredine i nasljednika tradicije svojih dobrih prethodnika. Obrazovanje koje nije u svom program i koncept utkalo vjeru, moral, duboku svijest o postojanju Boga i drugog svijeta, jeste obrazovanje koje neće donijeti valjane rezultate. Ono kao takvo proizvodi stručnjaka koji nema moralnih obzira, ljekara koji nema suosjećanja, građevinara koji nema savjesti, vladara i nadležnoga koji nema poštenja i osjećaja odgovornosti, ali ne i savjesnoga i odgovornoga profesionalca koji pored poznavanja svoga posla ima moralnu odgovornost naspram svojih obaveza i osjećaj za potrebe drugoga čovjeka. Jedna od ustanova obrazovanja u našoj zemlji koja veliku pažnju posvećuje duhovnim i moralnim vrijednostima, a u isto vrijeme pomno prati dostignuća savremene znanosti, spajajući tako u svome programu, radu i praksi, tradiciju i modernost, jeste Behrambegova medresa u Tuzli. Jedna je od najstarijih ustanova koja se bavi obrazovanjem u našoj zemlji i ove godine obilježava 390 godina svoga djelovanja i rada. To je obrazovna ustanova koja u svome radu nastoji spojiti islamsku tradiciju i dostignuća moderne znanosti, nastojeći na ispravan način odgajati i obrazovati mlade ljude. Već više od mjesec dana
učenici i profesori Berhambegove medrese u organiziranim nastupima prema učenicima završnih razreda osnovnih škola prezentiraju odgoj i obrazovanje toj školi. U Behrambegovoj medresi izučava se 25 naučnih oblasti u redovnoj, izbornoj i kursnoj nastavi. Učenici ove škole imaju priliku, pored nastavnih, upoznati se i savladati odgojne programe, čemu se u ovoj ustanovi posvećuje posebna pažnja. Učenici nakon medrese u mogućnosti su da se obrazuju na svim univerzitetima i fakultetima u Bosni i Hercegovini, a jedan dio njih svoje obrazovanje nastavlja na univerzitetima u inozemstvu. Medresa ima dobru saradnju s lokalnom zajednicom, školama i univerzitetima diljem Bosne i Hercegovine i van nje. Obrazovnim odjelom ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, institutom Yunus Emre u Sarajevu, Goethe institutom u Sarajevu, sa kojima realizira nekoliko edukativnih programa. Ostvarena je čvrsta veza i saradnja s obrazovnim ustanovama Republike Turske. Koristim ovu priliku da obavijestim učenike završnih razreda osnovnih škola i njihove roditelje da su u mogućnosti da se upoznaju s radom Behrambegove medrese putem mjesnih imama, Medžlisa islamske zajednice, muftijstva Tuzlanskoga, zvanične web stranice medrese ili dolaskom u medresu, gdje će im osnovne informacije o ovoj školi biti predočene. Molim uzvišenoga da naše mlade generacije uputi na sticanje odgoja i obrazovanja, obavijenog svjetlom vjere i istine, da bi na taj način bili ponos i zadovoljstvo svoje porodice, društva i domovine. Gospodaru naš, mi te u ovom džumanskom danu molimo da nam daruješ znanje, moral i mudrost, da naše mlade uputiš na stazu poštenja, radinosti, duhovne čistoće i odgovornosti. Gospodaru naš, molimo te za pomoć i prisebnost u postupcima našim, tako da nikad ne posrnemo i krivim putem krenemo. Podari nam strpljenje, učvrsti korake naše i pomozi nas da poštujemo druge, bivajući svjesni sebe i svojih vrijednosti. Gospodaru naš, ne ostavi nam jedan grijeh, a da ga ne oprostiš, niti jednu brigu, a da je ne otkloniš, niti jednu želju i potrebu s kojom si ti zadovoljan, a da je ne ispuniš. O ti koji si od svih milostnih najmilostiviji, uputi nas na pravi put i oprosti nam. Amin. Ya Rabbal Alamin. شكراً يا ربي شكراً هديت قلبي شكراً نورت دربي شكراً شكراً.